Beach. Plaža, plaža. Sea. More, more. Coast. Obala, obala. Bay. Zaljev, zaljev. Port. Luka, luka. Flippers. Plivačka peraja, plivačka peraja. Bath cap. Kapa za plivanje, kapa za plivanje. Stay in the sun. Sunčati se, sunčati se. Sun cream. Krema za sunčanje, krema za sunčanje. Sun protection. Zaštita od sunca, zaštita od sunca. Coastal guard. Obalna straža, obalna straža. Lifeguard. Spasilac, spasilac. Air mattress. Zračni madrac, zračni madrac. Sun umbrella. Suncobran, suncobran. Sunbed. Ležaljka, ležaljka. Hammock. Viseća mreža, viseća mreža. Sun hat. Sunčani šešir, sunčani šešir. Sunglasses. Naočale za sunce, naočale za sunce. Swimsuit. Kupaći kostim, kupaći kostim. Swimwear. Kupaće gaće, kupaće gaće. Hand towel. Ručnik, ručnik. Bath stuff. Kupaći pribor, kupaći pribor. Snorkel. Gumenjak, disalica, gumenjak, disalica. Sea urchin. Morski jež, morski jež. Jellyfish. Meduze, meduze. Fish. Ribe, ribe. Mussels. Clams. Školjke, školjke. Palms. Palme, palme. Flow. Poplava, poplava. Swimming ban. Zabranjeno kupanje, zabranjeno kupanje. No swimmer area. Neplivačko područje, neplivačko područje. Swimmer area. Područje za plivanje, područje za plivanje. The water depth is 3 meters. Dubina vode je 3 metra. Dubina vode je 3 metra.
sailboat. Jedrilica. Jedrilica. Can we swim here? Možemo li plivati ovdje? Možemo li plivati ovdje? Is it safe to swim here? Je li sigurno ovdje plivati? Je li sigurno ovdje plivati? Can we dive safely here? Možemo li sigurno roniti ovdje? Možemo li sigurno roniti ovdje? Stream. Protok, strujanje. Protok, strujanje. Dangerous current. Opasan protok. Opasan protok. Are there dangerous currents here? Postoje li opasne struje ovdje? Postoje li opasne struje ovdje? Can you fish here? Mogu li ovdje loviti ribu? Mogu li ovdje loviti ribu? Fields. Stijena. Stijena. Sand. Pijesak. Pijesak. White sand. Bijeli pijesak. Bijeli pijesak. Gravel. Šljunak. Šljunak. Shower. Tuš. Tuš. Bad weather warning. Upozorenje o vremenskim neprilikama. Upozorenje o vremenskim neprilikama. Too dangerous. Preopasno. Preopasno. Only for experienced swimmers. Samo za iskusne plivače. Samo za iskusne plivače. Swimming is forbidden here. Kupanje je ovdje zabranjeno. Kupanje je ovdje zabranjeno.